Ja sam tu kao prijatelj i grada i fudbalskog kluba Tuzla. Ovo je jedna vrhunska saradnja koja traje već jednu godinu dana, gdje sam zamoljen načelnika i od predsjednika kluba svojim savjetima da im pomognem u nekom napretku fudbalskog kluba Sloboda, istovremeno da pomognem u savjetima oko konačnog završetka stadiona Tuzla. Dakle, moj zadatak je da svojim koracima, svojim nekim vezama i poznanstvima pokušam dovesti do toga da počnemo konačno završavati stadion Tušanj i da fudbalski klub Sloboda postavi se na put, a to je put jednog europskog kluba. Kao što ste vidjeli prije par dana, predsjednik kluba i gospodin Lakić su bili u Mariboru, a vidjeli su model Maribora, jednog od najuspješnijih klubova u regiji, kako radi. Po tom principu će raditi i fudbalski klub Sloboda. Ono što mene raduje od prvog dana je, kada me načelnik pozvao na razgovor prošle godine, rekao je, predsjednik kluba je taj čovjek koji to vodi odlično, grad ga prati, a u svakom razgovoru podlači se to jedinstvo grada i predsjednika kluba i fudbalskog Sloboda, i mislim da ovo što se dešava sada, ova divna stvar sa košarkom, treba da se dešava sa fudbalskog Sloboda. Ja, recimo, sada ako hoćete odmah, ono što smo sad do sada finiširali, prvi korak je 5. marta, moraju biti sve stolice na sjevernoj tribini. A u martu mjesecu ide i raspis za istočnu tribinu za investitore.